Autocesta ima fizički odvojene kolovozne trake što bitno pojednostavljuje samo preticanje. Ipak potrebno je obratiti pažnju i na ovu radnju. Vozač se prvo treba uvjeriti da već neko iza njega nije započeo preticanje, nakon čega će uključiti lijevi pokazivač pravca i početi radnju. Prilikom preticanja treba paziti da se ne prekorači najveća dozvoljena brzina kretanja. Često naiđemo na situaciju da u lijevoj traci sustignemo vozilo koje prestiže neko drugo vozilo ispred nas. U takvim situacijama nipošto ne treba davati zvučne niti svjetlosne znakove upozorenja vozilu ispred sebe kako ga ne bismo ometali. Dovoljno je da ostavimo uključen lijevi pokazivač pravca kako bi nas vozač ispred nas primijetio. Kada je riječ o kvaru na vozilu na autocesti, trebamo koristiti zaustavnu traku za sigurno zaustavljanje vozila. Vozilom se po mogućnosti zaustavimo u blizini SOS telefona koji su na novoizgrađenim dionicama postavljeni na svakih 2 km. Nakon zaustavljanja potrebno je okrenuti volan udesno te po izlasku iz vozila obući reflektujući prsluk i obilježiti vozilo sigurnosnim trokutom. Ukoliko u vozilu ima putnika, potrebno je da izađu i stanu iza odbojne ograde koja će ih štititi u slučaju nezgode. Vozač će otići do SOS telefona, a ukoliko mu isti nije u blizini, pozvat će besplatni infotelefon autocesta 080 02 03 06 i u oba slučaja dobit će kontrolni centar odakle će mu biti pružena sva potrebna pomoć.